Dobar dan, cijenjeni gledatelji, dobrodošli u Teme dana. Sport je na rasporedu evo po prvi put u ovoj emisiji u novoj godini. Pričat ćemo o rukometu jer je to najaktualnija tema ovoga tjedna s obzirom na boravak hrvatske muške reprezentacije u Osijeku i pripreme za europsko prvenstvo koje nas uskoro očekuje u Mađarskoj i Slovačkoj. Vjerujemo da će naravno biti održano i naši su trebali još jučer odigrati utakmicu sa BiH koja je odgođena zbog zaraze igrača Bosne i Hercegovine koronom. Danas je utakmica u ovo vrijeme prva protiv Rusije i sutra sa istim protivnikom. Na kraju umjesto Croatia Kupa bit će to dvije prijateljske utakmice. Pričat ćemo sa našim glavnim gostom o rukometu, općenite o hrvatskoj reprezentaciji, ali malo i o našem osječkom rukometu, o klubovima. Onaj drugi dio pred krajem emisije bit će NK Osijek i pripreme bijelo-plavih. Jučer je bila pres konferencija trenera Nenada Bjelice, predstavljena dva igrača. Očekuju se naravno ona najveća pojačanja, pa ćemo to pokazati u drugom dijelu emisije. Meni je drago u studiju pozdraviti poznatog rukometnog trenera Zdenka Kordija. Zdenko, dobar dan i dobrodošli evo nakon duže vremena u našu emisiju. Kako dobar ste? Dan i hvala na pozivu. Lijepo je ovom novom. I u novom studiju, da. Tako? Da, nismo se još ni družili, to je već sad će biti skoro godinu dana. Znači, ali evo, vi ste sad i malo na odmoru, možemo i za sam početak ovdje u Mađarskoj, Kozar Mišljen, ženski rukometni klub. Imate tamo jedan sjajno odrađeni posao u prošloj godini i sad, ali stanka nije duga, već se vraćate, jer prvenstvo kreće jako brzo, jel? Pa da, evo, već su pripreme krenule i bila je kratka pauza i to su imale i neke zadatke. 15.1. već je nastavak, zato što se ove godine ubrzava jer nakon ove sezone dolazi do fuzije, odnosno istok i zapad. Po pet najboljih iz jedne grupe i druge, istok i zapad, se spaja i bit će jedna jedinstvena liga. Tako da rade puno na tome, očito da bi se dobila jača kvaliteta. Da, kad pričamo već o klubu, znači to je praktički predgrađe Pečuha. Vi ste zapravo imali jedan sjajan tamo niz, jel tako, 16 utakmica za redom, pobjeda, ostvareni rezultati, drugo mjesto u ligi, drugo mjesto u Liga kupu. Sada je funkcija zapravo, kako ste rekli, master, da se zove mentor svih trenera. Zovu mešter, to je znači šef struke i tu je spada i sportski direktor, ali u principu briga o svim trenerima. Glavni akcenat mi je na čovjeku koji je prije toga vodio prvu ekipu i predsjednik kluba. I onda je bila prošle godine situacija da je treba on raditi taj dio marketinga vezano za menadžment. Pa sam uskočio ja taj dio što o čem ste govorili, koji je bio vrlo uspješan. Sada je on ponovno riješio taj svoj problem koji je i dalje taj projekat, jer želimo od njega želimo promovirati. To je jedan ambiciozan čovjek koji vrlo dobro kuži rukomet, koji želi slušati, koji želi raditi, koji želi učiti. I to je, on je osnovni dio tog projekta. Ostali dio projekta je svi ostali treneri u klubu, kojih imamo 15 trenera, imamo puno ekipa od U7 pa do seniorki, tako da to mi je posao, nadgledanje, asistiranje, pomoć kod izrade programa, ima puno posla. Tako je, vratit ćemo se nešto kasnije i na taj vaš posao i za Mađarsku i za klub i za karijeru, ali moramo se okrenuti evo već sa tom europskom prvenstvu. Po vama, za sam početak, uopće mišljenje o tom natjecanju, evo Mađari će u Slovakiji biti domaćini, trebali bi, dosta i upitnika, ono što se kaže doista novo normalno zapravo nije, inače normalno što se tiče tog natjecanja, vidimo puno problema sa koronom, kako će to, Zdenko, izgledati uopće? Pa evo, već je pri prošle godine bio problem sa koronom, bilo je problem i kod djevojaka i kod muških. Kod djevojaka se pogotovo pokazalo. Evo, ove godine kod djevojaka bio isto problem kod naše reprezentacije na svjetskom prvenstvu, ali mislim da je ovo puno, puno izraženije i ovo kako je sada najava, vrlo, vrlo loša situacija u puno reprezentacija. Mnoge reprezentacije odgađaju pripremne utakmice. Mnoge će doći bez jedne pripremne utakmice na prvenstvo, što samim tim donosi problem. Puno reprezentacija ima i povređenih igrača, što je sad velika opasnost da će biti i više, jer i oni koji se budu uključivali nakon izolacije, nakon karantene, znači nakon 10 dana ili kako je gdje u kojoj državi već propisano, znači netreniranja, ulazi se u pogon gdje trebaš igrati svaki drugi dan,
Vrlo, vrlo izazovno za trenere, vrlo izazovno za ekipe i mislim da, da većina ekipa neće biti u kompletnom sastavu. Tako je, sad kad o tome pričamo, tko su onda favoriti, je li to teško uopće o tome kazati ili će neka ekipa možda iz Sjene, što se kaže, iskoristiti tu priliku, možda ako budu takva situacija sa puno izostanaka i zbog korone i drugih ozljeda, ovih velikih ekipa, jel? Pa mislim da bilo ko, da bilo šta kaže ovog trenutka, to je, mislim da to nema šanse da, da, da može neko točno nešto reći s obzirom na to da, da ovu situaciju. A recimo ovaka neka varijanta koju mi sad imamo, podmlađenu reprezentaciju, pa je ono slično, ovo mi sad podsjeća na onu situaciju sa, sa ženskom reprezentacijom prošle godine kad su otišli bez igračica Podravke, kad su otišli podmlađeni, kad ih niko nije znao, kad niko nije obraćao pažnju na njih, kad ih je podcijenio i onda to malo pomalo, pa malo vjetro dobiješ krila i onda to ode do jedne lijepe medalje. Ali kad vidimo i ovu situaciju da sada i Duvnjaka i Cindića nema, nadam se da, da, da nije nešto jače, da će se moći uključiti. Evo, Rusi su došli ovdje, pa slušamo njih, bez koliko igrača. Bosna isto ima, sad bilo je u prvom naletu 3, sad je još 3-4 igrača. Francuzi imaju preko 7 igrača, bilo je 10 praktično, sad ih je negdje se valjda četvorica vratila. Srbi imaju problema, oni su prekinuli pripreme potpuno u kampu jer nema svrhe. I stožer im je pod koronom. Jedna loša, ovo što znamo, neki se zatvaraju potpuno u balone, ne žele uopće nikakve kontakte, povlače se iz hotela u izolaciju i doći će direktno tamo i tamo će sve ovisiti kako će se ko snaći, a to će, mislim, da bit će zbog rukometa, a koliko će rukomet od toga imati, to ćemo svi skupa, mislim, vidjeti tek na samom prvenstvu. Tako je, da, dogledamo detalje od natjecanja što je bilo prije u Osijeku, već 7. put hrvatska reprezentacija u Osijeku. To je šteta što je taj Croatia Cup sada odgođen, evo jučer ta utakmica sa Bosnom, kapacitet je određen na 50%, tako znamo da neće to biti atmosfera kakva je bila evo prije, ali šteta uopće zbog publike u Osijeku, jel? Pa sigurno da se hrvatska reprezentacija, pogotovo rukometna, opet i nogometna, ali i rukometna, ima svoje gledatelje, ima uvijek punu dvoranu, ima jednu izvanrednu podršku. Ljudi su željni dobrog rukometa i to bi bilo dobro i za osječki sport, pa i za osječki rukomet kao jedan posreh svima, a publici pogotovo. Velika su očekivanja, dvorana je bila praktično rasprodana. Šteta, jer to su 3 utakmice, 3 dana gdje bi se živio rukomet, ovako će to biti malo ipak manje. Tako je, kakve dajete šanse Hrvatskoj u C skupini sa Francuskom i Srbijom? Evo, rekli ste sve te probleme, pa čuli smo izjave nekih i naših stručnjaka, evo poput i trenera Vujovića, koji je možda i kazao da bi Hrvatska bila i kandidat za zlato, da je trener, odnosno izborni Horvat, pozvao najbolje igrače, pa možda paralelno s tim, evo, vaše mišljenje, Karačić, Ego, Marić, ta odluka trenera Horvata za izbor igrača? Pa to je uvijek jedno pitanje. Ovog trenutka je naročito potencirano jer stvarno je nešto što upada u oči i običnom gledatelju, a kamoli nekome ko to ozbiljnije prati. To je s jedne strane. S druge strane, ko ulazi malo dublje u analizu, pričamo o tome šta je negdje nekakav cilj. Cilj je da mi želimo olimpijadu, plasman olimpijadu, cilj je da mi imamo jedno prvenstvo koje će trebati biti kod nas. To je sve za nekakve 4 godine ili 5. Za 4-5 godina se priča ide u pravcu da će Duvnjak imati 40 godina, da je teško očekivati da će igrati i tako niz ovih igrača. Ali imamo druge primjere, imamo primjere Šveda, imamo primjere Francuza, imamo primjere i Njemaca u krajnjoj liniji koji su izvanredne reprezentacije, koje su dugo na samom vrhu i koje rade pomlađivanje, ali ga rade malo, odnosno puno bezbolnije i dogod je neko, po onom pravilu, nema mladi i stari, nego ima dobar i loš i dobro se priprema neko da uđe u sustav. Ovo je sad možda malo, dosta naglo, to je odluka ovog trenutka, mislim da ne može biti odluka samo izbornika, sigurno je tu i mišljenje saveza i ja vjerujem da je to odluka svih ljudi koji su u rukometnom savezu sa tim ciljem da bi prema tome išli. Jedno i drugo je uvijek teško napraviti.
To je fantastična stvar kad bi se pokazalo da mi uspijemo sad s ovako pa da nam se potrebno da napravimo dobar rezultat. Podmlađivanje ekipe i to, jel? Da, to. Da podmladimo ekipu i da napravimo bum, da budemo iznenađenje i da uzmemo medalju i to bi bilo top. Top stvar da, koja bi sigurno digla cijelu situaciju, koja bi još digla atmosferu za ovaj projekat koji hoćemo. Ali je to jedan veliki mač sa dve oštice ako to krene u drugom pravcu. E sad, imamo treću stvar na koju, kad pričam o tome, niko nije razmišljao o tome šta je sad korona. Korona koja će puno toga poremetiti, koja ovog trenutka, ako sad pričamo upravo o ovom pitanju koje ste sad postavili, možda nam čak može i koristiti. To sam baš htio pitati za nekoga, možda ta korona može biti, neću reći alibi, ali nekako dobar izgovor. Ako se napravi rezultat, bit će prava stvar, ako ne, ne niko neće doživjeti, naći će izgovor u toj koroni. Tako je, jer imat ćemo prvenstvo, na tom prvenstvu će morati igrati, ako se to dogodi da još bude bolesni pogotovo, morat će igrati igrači koji su manje igrali, morat će dobijati više minuta, moće se provesti, možda ne u kompletu, ali dio tog projekta, dio ideje i krenuti u tom nekom uigravanju i u dobrom pravcu i neko dio igrača dobiti jednu pravu minutažu koju prije nije imao i sigurno da će to profitirati. Još ako uz to bude rezultat, super, ako ne bude, profitirat će igrači, profitirat će ekipa, a javnost neće sigurno upret prstom nikoga u tom trenutku jer je cijela situacija taka. Tako da mislim da s obzirom na cijelu situaciju je ok da nema, čitao sam Šunjića i slušao njegovu izjavu, neki sam malo i s njima kontaktirao i bio u kontaktu. Imaju dobru atmosferu i to je dobro i nema nikakve nervoze i mislim da ta jedna pozitivna priča u svemu tome i ko bude uspio sačuvati živce, ko bude uspio sačuvati tu jednu pozitivu, će imati koristi. Kolika korist i u kojem dijelu, to će ovisiti o niz detalja. Pričali smo i prije koliko zapravo rukomet napreduje u nekim manjim zemljama, jer vi sad vidite i na ovom prvenstvu, i ne samo na ovome, da neka reprezentacija može biti ta koja će napraviti iznenađenje i koji bi možda istaknuli gdje je kao možda ne samo reprezentacija, ne kao zemlja iskočila u kvaliteti rukometnoj. Pa recimo, tu je već bila prva jedna interesantna stvar kod nas u grupi, iako se sad to dosta mijenja. Prva stvar je bila Srbija koja je napravila, koja je godinama bila tu, imala je plejadu izvanrednih igrača i koja je mogla napraviti ove godine jedno iznenađenje sa tim novim trenerom, sa Đeronom, gdje su kliknuli, gdje su igrali dobro, gdje su prošle godine dobili dva puta Francuze. I ovako naznačili nešto, međutim sad sa jednom situacijom gdje su praktično desetkovani totalno, to je upitno. Portugal, Francuska, otprilike isto skandinavski, tu imamo Švede, imamo Dance, imamo Norvežane, tu se priča vrti, nema tu nekih velikih iznenađenja. Možda je to poznato sve. Možda najveće iznenađenje proteklih par godina je bio taj Portugal koji je iskočio, koji je generalno se diže rukometno na rukometnoj karti, nešto kao što i na svjetskom prvenstvu tamo Egipat koji se pojavljuju se tako neke, ali ovog trenutka vrlo malo informacije i ono što informacije uglavnom se priča o problemima. Da, prolazak skupine, hoće li to biti teško, odnosno hoće li to biti uspjeh ili je to imperativ, ali jaka je skupina sa ove dvije reprezentacije? Jel? Pa ja mislim da hrvatska reprezentacija uvijek treba pucati na najviše i imati velike ambicije. Malo možda će čudno zvučati ovo što sad kažem. Meni je ovo puno bolja atmosfera za odlazak na prvenstvo nego prethodnih godina. Svake godine smo odlazili kao veliki favoriti sa velikim očekivanjima, ne samo u rukometu. U bilo kojem sportu, kad smo otišli kao favoriti, kad smo ispraćeni sa velikim očekivanjima, rijetko kad smo napravili dobar, ne kažem veliki rezultat. Najbolje rezultate u bilo kojem sportu, kolektivno govorim, smo radili kad smo otišli tiho, skromno, maltene onako prije toga na nekom prvenstvu napravili loš rezultat pa smo svi onako opljuvali, izgrdili i svašta, puno priče, negativnosti. I onda kad krene onaj naš inat, ono naše dokazivanje, tako da meni u ovom trenutku više mi paše ovaka jedna priča koja te jednostavno tjera da možeš biti skroman, da ne možeš biti bahati. Imamo puno i mladih igrača, cijela ta situacija, korona, dobit će simpatiju i već imamo simpatiju navijača sad pogotovo.
budi se nešto, mislim da dobar je to, bolje je to varijanta nego da kreneš sa nekim velikim terećenjem, pa a sa mladim igračima. Igračima. Tako da sigurno bi trebao biti cilj prolazak, barem, a mislim da u ovoj konstelaciji snaga i problema u Srbiji, problema u Francuskoj, da imamo šanse da prođemo u drugi krug, a kad se prođe u drugi krug, onda već je jedna druga priča, puno toga je onda otvoreno i već je drugi zalet i drugi motiv i sve skupno. Tako je, skrenut ćemo sad malo na klupski rukomet, pratite sigurno i situaciju u Hrvatskoj, evo po vama sad si, kako bi opisali našu ligu, odnosno za PPD i Nekse, po prvi put jel se otvara vaš bivši klub RK Nekse da napadne, da osvoji titul, imaju sjajne rezultate u Europskoj ligi. Pa nek se ima jedan projekat koji godinama već traje, koji svake godine stoji jedna firma, stoji obitelj, stoji obitelj Ergović, stoji nek se grupa. Jedan projekat koji traje, koji je osmišljen, koji radi nadgradnju i oni idu svojim putem bez puno oscilacija i to je možda ovog trenutka najveća vrijednost. Zagreb je u ovom drugom, jer kao što sam pričao o reprezentaciji, pod jednim pritiskom, stalno je pod pritiskom, pritisak i teško se nosi s pritiskom, pogotovo u današnje vrijeme kada novaca nema previše, kada je teško naći sponzore, pogotovo na nivou Lige prvaka. Europski kup je košta, a da ne govorimo koliko košta Liga prvaka, sigurno da je to jedan veliki zalogaj. I da nek se svake godine raste i sve godine sve bliže i sigurno da svake godine sve jače i realnije i sa željom, ne samo sa željom nego i sa realnim očekivanjima, želi napadati i napada na barem jedan trofej, to je njihovo legitimno pravo i s obzirom na ono što imaju, igrački kadar koji imaju, to je tu. A Zagreb je iz jedne situacije koja je bio protekli godinu dana i možda i dvije gdje je puno trenera promijenio, gdje se puno tražilo. Sad se stabilizirao sa Obrovanom, uhvatio je i u Ligi prvaka jednu stabilnost i nešto bodova i mislim da im od ovog trenutka da ih dalo jednu stabilnost. Ako nastavi na tom putu, oni će biti stabilni i s obzirom na ovo kako sad imamo dvije grupe i kako će se igrati play-off na ako sam ja dobro shvatio, na tri dobijene utakmice, to bi mogli biti onako rukometne poslastice na kraju sezone. Ali da će i dalje oni biti, i dalje su po vama oni u prednosti favoriti PPD, jel? Da, ali će se igrati na tri dobijene, to znači može se čak i pet utakmica igrati i to će biti te prenosi i moglo bi biti jedni dobri spektakl za publiku, za gledatelje, tako da bi za popularizaciju rukometa moglo biti sigurno jedna dobra stvar. Osječki rukomet, znamo ženski klub, evo sad malo nešto lošija, ova jesen, ali muški prave jednu sjajnu priču sa novom upravom i evo prvi su nakon prvog dijela prvenstva jesenskog u toj prvoj ligi, plasman u Premier ligu nakon dugo godina se smiješi, jel? Pa evo, ja sad pokušavam se sjetiti koliko godina. Mislim da smo više od 10 godina puno, da ima. Puno, da. Samim tim što ste sad rekli, puno je to godina i stvarno predugo. Predugo Osijek je imao i muški i ženski rukomet u prvoj ligi i mislim da je mjesto da Osijek treba biti na rukometnoj karti, stalno tako pozicioniran. Osijek je sveučilišni grad, Osijek ima bazu, Osijek ima rukometnu školu. I evo, dobro je da se organizirala jedna nova uprava, da su dobili podršku sponzora i ljudi koji rade na tome. Tako da se osjeti se jedna novi zalet, novi polet i nove ambicije. Evo, prvo mjesto na završetku jesenskog dijela daje jednu opet ambiciju. Proljeće treba dobro odraditi, koliko sam pratio imaju dosta dobro stoženu, sad i već na svakom mjestu imaju najmanje po dva podjednaka igrača, znači imaju konkurenciju. Tako da mislim da je to dobar projekat i da ja im želim da uđu u prvu ligu. Dobro, djevojke, evo kad vodite žensku ekipu, možda samo usporedba, evo kad se vratit ćemo se na znači Kozar Mišljenje, rekli ste kako imate 15 trenera, 21 ekipu od U7 do seniorki. Ta posloženost, situacija u jednom takvom klubu, evo, mogu li naši klubovi, pa evo i osječki, hrvatski, učiti od Mađara po tome? Pa ja mislim da se to može. Ja mislim da se to može. Jedna je stvar, način financiranja, kako je to Mađarska riješila, generalno financiranje sporta, to je nešto što se može napraviti u Hrvatskoj, samo je pitanje odluke i to bi bilo rješenje. Jer da toga nema, ne bi bilo jako puno malih klubova ni u Mađarskoj, kao što se i kod nas jako puno klubova ugasilo.
Ja sam na tečaju za trenere preko sportskog učilišta predajem, pa onda imamo svaki 2-3 godine, ovisno potrebama, imamo taj tečaj. I prije 2 godine jedan tečajac tražio je rad, mm-hmm. odobrio sam mu i radio je analizu rukometa na našem području. Znači, došao je do strašnog podatka. Preko 40 ekipa se ugasilo od rata na vamo, od Domovinskog rata na vamo, što je strašan podatak, se ugasilo u Slavoniji i Baranji. Znači, to je nešto što jednostavno ti klubovi ne mogu naći sponzora, ne mogu naći, ali jednim načinom koji je u Mađarskoj, to je puno toga preko države, preko projekata, tako da ti mali klubovi, te mlađe uzrasne kategorije se na taj način financiraju. Seniorski rukomet, plaćanje igrača i tako dalje, to je nešto drugo. Tako da je to ovako, kako se tako postaje situacija, mislim da imamo trenera različitih, sad smo već dosta iškolovali trenera, sigurno da je to različite kvalitete, da ima puno i mladih, da ima puno početnika kojima treba opet pomoć neko iskusniji i stariji i tako dalje, ali su tu, treba im dati šansu. I pogotovo u takvom jednom klubu gdje bi recimo i Osijek i muški i ženski klub bi trebali imati po desetak i možda i više i 15-ak trenera. I sad tu dolazi pitanje uvjeta, dvorana. Mi imamo problem na nivou Hrvatske da hrvatski rukomet nije dobio još rukometni dom. Pa da onda teško je pričati o rukometnom domu u Osijeku. Tako, ali lijepi ste prijedlog dali samo za kraj. Evo, vaša karijera koja je doista bogata. Evo, i sa Kosova ste sad došli u Mađarsku, izbornik hrvatske ženske reprezentacije, o treneru Nekse. U koje najbolje razdoblje bilo, što ćete najviše pamtiti, ono s čime se ponosite? Teško izdvojiti. Pa dobro, bilo je i Osijeku sa ženama, je bila jedna izvanredna situacija, jedno 5 godina. Odravkom Liga prvaka, osvajanje titule i kupi prvenstvo i Liga prvaka, tad smo skinuli Lokomotivu. Od tada je praktično Lokomotiva došla na drugo mjesto, do tada je Lokomotiva bila prikosnovena. Nekse je opet jedan projekat koji je za dušu u svakom smislu. Bili smo u jednoj situaciji kad je bilo da praktično i kriza koja je bila onda generalno financijska društvu i bilo je pitanje hoće klub kako će, ta smo napravili, krenuli i okrenuli prema ovome što smo napravili, na što sam posebno ponosan i drago mi je što sam dio toga. 10 godina nije mala stvar. Osijek je tu, bilo je tu i Virovitica i Čakovca, bilo je dosta. Ja sam emotivac i svugdje ostavim sebe 100%, tako da svi su mi prirasli srcu i sve to drago na svoj način. Ambicije još imate, sad vam je dobro u Mađarskoj, ali sigurno namjeravate još nekakav iskorak ili uspjeh u karijeri dalje? Pa gledajte, čovjek sa godinama dolazi do određene zrelosti, sigurno osjećam se dobro, osjećam se okej. Sve je stvar, prošle godine je bilo nekoliko kontakata jedne kvalitetne ekipe iz Hrvatske, ali je bio vezano sa ugovorom u Mađarskoj. To je sad stvar nekih ponuda, tržišta, ali otvoren sam za priču. Mislim da još uvijek mogu dati dovoljno onoga što treba za vrhunski rukomet. Vjerujem da možete i želim vam puno sreće i dalje u karijeri. Naravno, bit ćemo u kontaktu i vidimo se i sutra u dvorani. Vjerujem da ćete ići u gradski vrt na Hrvatska Rusija. Zdenko, hvala vam puno na gostovanju u emisiji. Hvala vam još jedanput na pozivu. Evo, cijenjeni gledatelji, čuli ste jednu zanimljivu rukometnu priču od našeg poznatog popularnog rukometnog gosta i sutra je utakmica druga u ovo vrijeme, igra Hrvatska Rusija, ta prijateljska u gradskom vrtu. Svi vi koji ste kupili ulaznice još uvijek koji nemate i možete za sutrašnji ogled koji počinje od 16:45, vjerujem da ćete pratiti. U ovom drugom dijelu emisije ponudit ćemo sada nogometnu priču. Dakle, NK Osijek je u sklopu priprema za proljetni dio prvenstva. Bijeloplavi će sutra odigrati prijateljsku utakmicu protiv BSK u gradskom vrtu. Od 12 sati bit će otvorena zapadna tribina za sve gledatelje, a bile su i pres konferencije, predstavljeni neki novi igrači. Oni najveća zvučna imena se tek očekuju, ali pogledat ćemo sada nešto duže u razgovoru što je kazao trener Nenad Bjelica i novi igrači koji su potpisali za bijeloplave, Kristijan Fučak i Mihajlo Bajić. Pogledajmo pa se vraćamo u studio. Realizirali smo i dva transfera, Kristijana Fučaka iz Orijenta i Mihajla Bajića iz Čukaričkog, dva mlada igrača. Iako je Kristijan nešto stariji, i dalje mislim da s 23 godine
mlad igrač. Vrlo smo zadovoljni i sretni da su obojica tu sa nama. Naravno da će Kristijan će biti uz prvu momčad cijelo vrijeme. Isto tako Mihajlo, s tim da će vjerojatno Mihajlo minute, prve minute skupljati sa B momčadi, iako će biti u treningu sa prvom momčadi. Kao što smo to rekli, osim što pokušavamo dovesti onako i značajnija nogometna imena, vodimo računa i o klubskoj budućnosti. Sigurno su ova dva igrača zalog za budućnost i vjerujem da će nam dati puno zadovoljstava u predstojećim mjesecima i godinama. Obojice imaju dugoročne ugovore i kao što sam rekao, jako nam je drago da smo ih uspjeli dovesti u naš klub. Kao što sam rekao, Mihajlo u prvom planu će biti ovih 6 mjeseci za B momčad, vidjet ćemo kako će se razvijati. On je centralni napadač, klasični napadač, za razliku od Kristijana koji osim pozicije centralnog napadača može igrati obje pozicije na krilu, ali desno i lijevo na krilu. Mi smo ga prvo i zapazili prije godinu dana na krilu, prošle godine na zimskim pripremama u jednoj utakmici u Poreču. Tada je igrao na lijevom krilu, ove godine za Orient igrao više u špici, tako da je jedan polivalentan igrač i ma vidite to oko prodaje, to stvarno ne znate, možda ćemo prodati za 15 dana nekog napadača, tako da šta će biti do ljeta to ne možemo stvarno planirati, ali za naše napadače i za Dakua i za Belju i za Mjereza ima stalno upita, tako da vidjet ćemo kojom dinamikom će neko od njih biti u prvoj momčadi ili biti eventualno transferiran. Ne možemo to stvarno reći, ali kažemo, ovo je zalog za budućnost. Vjerujemo u ove dečke i vjerujemo da će nam biti od velike pomoći. Pratio sam normalno Osijek, pratio sam cijelu prvu ligu. Najviše mi je drago što imam trenera kao što je Trenedad i mislim da ću uz njega dosta napredovati kao igrač. A naravno u svakoj ekipi ima velika konkurencija, tako i tu da ću sve od sebe da pokažem da zaslužujem neko mjesto i to je to. U trenera Flegota dosta sam napredovao u čistoj špici i mislim da mi trenutno sad ta pozicija više paše jer sam bliže golu, imam više prostora, ali eto, ovisi šta bude trebalo, dobro se snalazi na jednoj i drugoj poziciji. Naravno da sam Riječanin, volim Rijeku jer sam tamo odrastao, ali kad sam dobio ponudu osobno od trenera i od uprave da dođem u Osijek, nisam se premišljao. Mislim da je bilo to dobro i za moj bivši klub Orijenta, mislim da je dobro i za moj daljnji razvoj. Ne ulazim u to ko je bolje posloženiji, to nije moja stvar. Na meni je da igram i gledam samo sebe. Sada vas pozdravim, ja sam Mihajlo Bajić, dolazim iz Subotice iz Srbije. Pa znate kako, osjećaj je bio stvarno izvanredan. Uopšte da ću dobiti tu čast da budem da treniram sa ovakvim momcima kao što su ovdje, pre svega dobri momci, dobri igrači, sve reči hvale, stvarno imam i velika mi je čast što sam ovdje i oduševljen sam stvarno, a za ostalo sve je na meni. Pa počeo sam u Spartaku i Subotice da treniramo, onda došao je poziv iz Čukaričkog, tamo sam se dobro pokazao, bio sam najbolji strelac kadetske lige tada u Srbiji. Bio sam najbolji strelac kadetske reprezentacije i omladinske reprezentacije Srbije. I poslije toga dobio sam poziv Crvene zvezde sa profesionalnim ugovorom. Tada sam imao 16 godina i bio sam jednostavno zadovoljan sa time i otišao sam, a u stvari se ispostavilo da to nije baš bio moj najbolji potez i da bi bilo mnogo bolje da sam ostao za moj razvoj, da sam ostao u Čukaričkom i to, ali sad šta je tu je. Debitovao sam protiv Partizana na JNA u dresu Spartaka i Subotice. Naglasio bih da sam imao šansu, kako se zove, 1-1 sa Stojkovićem. Lobovao sam ga i izbacili su, Rošević je izbacio loptu sa gole linije. Mihajlo, inače imam hrvatsku putovnicu već 5 godina, tako da nije to sad rješeno prije mjesec dana, nego već dosta dugo i tako da ću biti će kao hrvatski nogometaš isto sa hrvatskom putovnicom, neće zauzimati mjesto stranca. U B momčadi ćeš skupljati minute isprava, znači to ti nekako i motivacija da se dokažeš? Kako ne. Meni je to velika čast svakako. Dobro, Mihajlo već igrao tamo njegovu prvu ligu i ima iskustvo. Kao što sam rekao, vjerujem da će kroz trening moći puno napredovati sa nama i ukoliko budemo imali
ovaj, potrebe i ukoliko on se pokaže da može pomoći i prvoj momčadi do ljeta, u svakom slučaju da će dobiti svoju šansu, ali ovaj, primarno ga želimo imati u treningu prve momčadi da nastupa za drugu momčadu. Jer ti mladi igrači je vrlo važno da igraju u kontinuitetu, ništa mu ne znači igrati svaku petu utakmicu, ne znam, po 10 minuta ili svaku treću 15. Vidimo kako nam se Dion Beljo razvija u Istri, gdje dobija svaku utakmicu potrebite minute, tako da to je isto ovaj, način na koji želimo razvijati i Mihajla u ovom slučaju. Nenad, rekli ste najviše tri pojačanja svoje pozicije, napadač, lijevi vezni, lijevi bek, ili sad s njim kojim sam ustvari riješio to pitanje napadača i je li nešto pri kraju što se tiče tih velikih imena? Mi razgovaramo jako puno razgovaramo, gledamo šta je najbolje za nas u sportskom i u financijskom smislu. Dolaskom Kristijana se zatvorilo jedno mjesto, ali vidjet ćemo da li ćemo uspjeti dovesti napadača ili krilo. Ne, dovest ćemo ili jedno ili drugo. Tako da doći će ili napadač ili krilo. Razmišljamo o ljevom beku, razmišljamo o stoperu, razmišljamo i o veznom igraču. Tako da vidjet ćemo. Imamo sad neki budžet koji možemo koristiti za dovođenje kvalitetnih igrača i iskoristit ćemo to. Ali sad, da li ćemo dovesti, vidjet ću, ono, gledamo, sve gledamo. Da li smo blizu? Pa vidjet ćemo, možda ćemo sutra biti bliže nego što smo danas. Možeš nastaviti, Dario. Sad što ste spomenuli, možda i pitanje veznog igrača, spominje se da ima neki od igrača ponude, tipa Laslo Klein-Hechler najviše, je li to ovisi o prodaji jednog od stožernih igrača da će to automatski dovesti zamjenu za njega ili? Pa ukoliko ode neko stožernih, onda 100% ćemo dovesti nekoga, ali razmišljamo i u slučaju da niko ne ode, eventualno još sredinu terena pojačati sa jednim igračem. To ćemo vidjeti, imamo, kao što sam rekao, Jugovića koji ne znamo koliko će trajati njegov oporavak, ali vi znate da mi imamo i u Ndokitu, i u Fioliću, i u Hirošu igrače koji mogu i na krilo i u sredinu u ofanzivne pozicije, tako da vidjet ćemo, vratio se Brlek, tu je Laslo, tu je Nejašmić, tu je Žaper, tako da ima nas. Ali kažem, ako budemo na tržištu vidjeli igrača koji nam može svojom kvalitetom dati dimenziju više, mi ćemo reagirati. Pa makar i bio tu koji višak igrača. Nek se tuku na terenu, nek se izbore, nek najbolje igra. Spomenuli Jugovića, znači to su njegove problemi sa petom su zapravo kronični, to je već neko vrijeme vuče. Pa da, on je igrao dosta dugo pod injekcijama i možda smo trebali prije stati, ali jednostavno želja igrača za igrom je bila prevelika i da momčadi pomogne, onda to bude nekad kontraproduktivno, ali ide to sve u dobrom pravcu i vjerujemo da će brzo biti na terenu i kažem, Jugović je za nas važan igrač koji nam može puno donijeti u svakom smislu. Idemo dalje, Gradimire. Opet su talijanski mediji imali natpise oko Barišića, navodno je pitanje sad posebno Frozijana, ako se ne vrši. Da, koliko ima istinu u tome? Istina je, da. Adrian je jučer odletio za Rim iz Zagreba i sutra ujutro bi se trebalo to sve skupa ugovorno riješiti, posudba na 6 mjeseci sa opcijom otkupa. Obaveznom opcijom otkupa ukoliko Frozinone uđe u prvu ligu. Oni su trenutno u play-offu, tako da onako, sve je tamo gusto. Uz određeni postotak u kojem bi mi ostali i od daljnje prodaje. Tako da mislimo da je za Adriana to isto dobar korak. Talijanska druga liga je izuzetno zahtjevna liga, defanzivno zahtjeva gdje se može dobro razvijati. Sigurno da mu je to jači podržaj nego naša druga liga i kad već kod nas nije jedna od dvije prvih opcija, onda smo mu dali mogućnost da se razvija i na kraju krajeva možda dođe do tog transfera koji bi opet bio lijep transfer za naš klub. Gledamo, ako možemo naći igrača kojeg ćemo jednog dana još moći unovčiti, puno bolje nego dovesti igrača koji je pred kraj svoje karijere ili s 28 godina i uvijek na vagi, uvijek prevagne taj mlađi neki s 22-23 godine. Naravno da ovdje dobijate iskustvo, ovdje dobijate mogućnost prodaje, sve to imamo pri odluci u vidu i nadam se da ćemo donijeti kvalitetne odluke.
ali mislim da od, za Domaga mislim da je to nerealno. On je igrač sa visokim jako renomeom i mislim da on ako bude išao iz Bešiktaša da će ići na puno veći nivo nego što je to NK Osijek. Evo, vidjeli smo i čuli kako je to jučer bilo u presalonu nogometnog kluba Osijek. Pratit ćemo bijelo-plave, dakle i u Poreču na pripremama očekivati ta nova imena i naravno sve vam to pokazivati u našim emisijama i pun pogodak, pa i teme dana i informativnom programu. Što se tiče sporta, eto, nema nekih velikih najava osim rukometa i ove nogometne utakmice. Što se tiče događaja, jer još stanka u većini sportova, ali imamo zanimljive teme i goste i za vikend i to ćemo vam pokazati u sportskoj emisiji u ponedjeljak. Vama hvala za pozornost i doviđenja ponovno u temama dana za sljedeći tjedan.